Today, different people come here to support people with disability. And this is what we are. We are only here to support all of you. Hrvatsko veleposlanstvo u Kopenhagenu i općina Kopenhagen prekrasno su ugostili ove godine naše Kjupispo natjecanje u Danskoj. Zajedničkim snagama proglasili smo nacionalne pobjednike koje očekujemo ove godine u Zagrebu. Kao najbolja barmenica pokazala se Matilde i dolazi nam ispred Kopenhagen komune, a kao najbolji kuhar pokazao se Tim i dolazi nam ispred Glad Fonden. U prijevodu znači Happy Food, Happy Foundation i mi smo happy zbog njihovog uspjeha. Dobrodošli! Ponovo je jedna osoba bila dovoljna da Kjupispo natjecanje uspije. U Danskoj odradili smo natjecanje zahvaljujući veleposlanici Tine Krce, koja je odradila vrhunski sastanak sa općinom Kopenhagen, koju smo prezentirali Kjupispo natjecanje. Natjecanje je proteklo fantastično. Imali smo predivan žiri, imali smo predivnu publiku i nadasve imali smo vrhunske natjecatelje. Veselimo se i dalje Kjupispo natjecanju, pratite nas jer vrlo brzo smo već u sljedećoj državi.